Planiranje Zagreba počinje sa dovođenjem željeznice u Zagreba u strugarskim planovima. Znači, grad se razvija uz željeznicu. Kasnije dolaze, nakon rata dolazi do promjene društvenog sistema, dolaze novi regulacijski planovi koji prilično jasno uređuju cijeli grad. Ono što se konstantno u Zagrebu događa, to je prirast stanovništva, što vidite od 1800. pa sve do 1991. Znači, postoji konstantan prirast stanovništva i potreba za novim stanovanjem. I definirali smo jedan veliki heksagram kojem smo analizirali što je to gustoća, što bi to značilo ako bi se pružile nekakve postojeće ulice južno kroz Trnje pa do Novog Zagreba. I shvatili smo da bi na prostoru heksagona površine 9 km moglo živjeti 135.000 stanovnika. Ako bi uzeli gustoću, recimo, Donjeg grada od 15.000 stanovnika po metru kvadratnom, a Zagreb prosječno ima samo 1200 stanovnika po kilometru kvadratnom. Pariz ima preko 21.000 stanovnika, Barcelona preko 15.000 stanovnika, ali to govorimo na cijelom teritoriju, ne samo na teritoriju užeg centra. Znači, Zagreb, Donji grad, uklapa se u takve okvire, međutim, u cjelini Zagreb sa svojih 1200 stanovnika po metru kvadratnom dolazi do nivoa Detroita, koji se smatra izvorom, kako bih rekao, definicijom sprola. Znači, jako široke izgradnje praznih površina ili gradnje niskog intenziteta. Urbana gustoća na neki način znači i održivi urbanizam. Ako postoji dovoljna gustoća, kao što je to recimo u Donjem gradu Zagrebu, onda možete očekivati da postoji sve usluge za stanovnike. Stanovnici ne trebaju koristiti osobni prijevoz da bi došli do trgovine. Sigurno ćete pronaći nekakve male servise koji su potrebni ne na dnevnoj osnovi, a u niskoj intenzitetu to nije moguće. Znači, urbani sprol ili pružanje, kako bi preveli na hrvatski, je koncept građenja niske gustoće naselja orijentiranih na automobil. Veže se na širenje grada i njegovih predgrađa na ruralna područja. U prostoru je prisutna jasna razdioba na stambenu i trgovačku namjenu. Koje su posljedice toga? Znači, to, često je to jednonamjenski zonik, znači samo stambena zona ili samo poslovna zona, to su ovi novi, ajmo reći, office parkovi. Znači, isključivo se radi o niskoj gustoći, ljudi su ovisni o automobilu, što znači opet da se radi o velikoj potrošnji goriva i velikom zagađenju. I posao na periferiji je daleko od stanovanja i pretvara se poljoprivredno zemljište u građevinsko. Recimo, Zagreb bi, ako gledamo ukupan prosjek, znači pao u zonu tih američkih gradova, dok po jezgra sama Zagreba ulazi u neku zonu europskih i japanskih gradova. Mislim, teško uspoređivati jer se radi o cijelom gradu, a ovdje samo o nekoj jezgri. Znači, Zagrebu je mjesto negdje, ja bih rekao, više desno nego lijevo. Grad Zagreb je raspisao natječaj za novi gradski stadion. Prostor je bio Zagrebački velesajam. Malo samo od povijesti Zagrebačkog velesajma. Zagrebački velesajm preselio se od 53. do 57. sa prostora Savske ulice u Novi Zagreb. Znači, tu još nije postojala cijela izgradnja Novog Zagreba. Dakle, velesajm je donio infrastrukturu na jug Zagreba i pomogao je izgradnji samog Novog Zagreba. Znači, sagrađena je cijela infrastruktura u samom prostoru. Doveden je javni promet u prostor. Danas on iz zraka izgleda poprilično isto. Znači, ono što se dogodilo, nestala je njegova osnovna funkcija. Hrvatska, odnosno bivša Jugoslavija, koja je velesajmom upravljala, odnosno nudila proizvode cijelom trećem svijetu i nesvrstanima, je izgubila tu ulogu. Znači, jugoslavensko tržište nestalo i Zagrebački velesajm polako odumire. Mi smo sam prostor velesajma podijelili u tri faze, s tim da je bilo predviđeno da se stadion radi na ovom prostoru zapadnog dijela velesajma. Mi smo to u natječaju samom ignorirali
i pokušali stadion premjestiti sjevernije gore na obalu Save, da se ne bi dogodilo da ponovimo istu situaciju prostornu kakvu smo imali u Maksimiru. Samim izmicanjem stadiona na jug generirao se veliki prostor na Velesajmu koji se onda može predvidjeti za druge gradske funkcije, znači implementirati u Velesajmu koji već ima postojeću razvijenu infrastrukturu nekakve nove građevine. Ne zaboravite da je Novi Zagreb grad od skoro preko 100.000 stanovnika koji jednostavno nema poslovanje. Znači on je na neki način uređeni monofunkcijski grad. Bivši aerodrom na istočnom dijelu grada, bilo je potrebno osmisliti novi kampus za Zagreb. Pokušali smo sačuvati zeleni koridor koji se pruža sa Sljemena prema jugu. Ponovo raditi gustu izgradnju, ne napraviti tepih izgradnju po cijelom parku. Građevine orijentirati oko prometnica i oko postojeće infrastrukture ili oko postojećih dijelova naselja, tako da bi ta gradnja mogla teći fazno, odnosno kako se sam prostor razvija. U centralnom dijelu nalazilo bi se jezero koje bi moglo koristiti kao prostor za ne samo prostor za razonodu, nego i energetski kao hlađenje cijelog i grijanje cijelog kompleksa. Što se dogodilo u 90-ima, znači broj društvenih stanova je značajno opao, pa su građani uzeli stvari u svoje ruke i počeli su dograđivati, interpolirati građevine postojeće strukture. U Zagrebu nastaje termin elitnog stanovanja, znači urbane vile na obrancima Medvednice koje nemaju dovoljne infrastrukture ni ničega što bi se smatralo elitnim, ali se tako marketinški trži. Znači, vraćam se ponovno na Heksagon koji ima, ovo je žuto, je tramvajska mreža. Znači, bitnija izgradnja stambenih naselja u Zagrebu dogodila se sva izvan tog heksagona, a u samom heksagonu grad ima velike parcele koje su u javnom vlasništvu, koje moraju biti potencijal za budući razvoj od Gredelja pa preko, znači, Velesajma ili Savskog zone u Savu. Znači, drugi indikator da je Zagreb sprol je velika izgradnja tih trgovačkih shopping centara. Posljedica toga je zatvaranje lokala u centru. Znači, manjak interesa građana da dolaze u centar i prostor u centru izgledaju ovako. I grad, odnosno i civilna društva koja jako teško reagiraju na to da centar grada treba izrađivati. Znači, postoji predložba da je grad nekako javno dobro u kojem privatnici nemaju što raditi, što je potpuno krivo jer grad Zagreb su sagradili privatnici sa privatnim kapitalom, ali je grad taj koji treba diktirati što i kako graditi. Arhitekti moraju uzeti neku veću odgovornost u kreiranju gradova.